بسم الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovani gledatelji, ovaj svijet je poligon raznih sučeljavanja, nesporazuma, iskušenja, sukoba pa i ratova. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio sve ono na što će muslimani kroz historiju nailaziti kako bi ih pripremio za ono što ih očekuje. Pa oni koji vjeruju, svakodnevno iščitavaju i analiziraju Kur'an i Sunnet, bit će na vrijeme upoznati sa svim fenomenima koji će i u budućnosti sretati. Tako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovještava da će se desiti pored mnogobrojnih sukoba i ratova i sukob između muslimana i kršćana. On u jednom hadisu kaže: sklopit ćete čvrsto primjere sa kršćanima, pa ćete zajedno krenuti u napad protiv neprijatelja koji će biti ispred vas. Pobijet ćete i zadobit ćete ratni plijen, a zatim ćete se vratiti bezbjedni, sve dok ne stignete do jednog uzvišenja. Tada će jedan kršćanin podignuti krst i viknuti: krst je pobijedio. Na to će se rasrditi jedan musliman, pa će ga udariti i ubiti. Nakon toga kršćani će raskinuti ugovor o primiru, te će se okupiti za veliki okršaj. Tako bilježi Ebu Davud u svome sunenu, hadis je ocjenjen kao sahih. Ovo uzvišenje na kojem će se sastati muslimani i kršćani podrazumijeva mjesto Dabik u blizine Halepa, gdje će se sukobiti muslimani i kršćani, kako je spomenuto u drugom hadisu. U drugom hadisu Abdullah ibn Mes'ud radijallahu ta'ala anhu prenosi da će pred kijametski dan doći do strahovitog sukoba između muslimana i kršćana, u kojem će od svake stotine preživjeti samo jedan čovjek i u kojem će muslimani poraziti svoje protivnike. I dok će oni biti u tom halu, saznaće za veću nesreću od te. Doći će im glas koji će im saopćiti da se Deđal pojavio iza njih u njihovim porodicama. Tada će pobacati ono što im je u rukama i krenuti će. Poslaće 10 konjanika kao svoju izvidnicu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja uistinu znam njihova imena, imena njihovih očeva i boju njihovih konja. To su najbolji konjanici tog vremena na zemlji. Tako prenosi Imam Muslim u svome sahihu. A u trećem hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: smak svijeta neće nastupiti do se kršćani ne spuste do Dabika. Dakle, malo prije smo rekli mjestu kod današnjeg sirijskog grada, gdje će im u susret doći muslimanska vojska iz grada. A bit će to najodabraniji ljudi na zemlji u tom vremenu. I kada se poredaju u bojne redove, kršćani će povikati: ne miješajte se između nas i oni koji su bili naši, a koje ste vi kao ratne zarobljenike uzeli, borit ćemo se protiv njih. Muslimani će na to uzvratiti: nikako, tako nam Allaha, nećemo dopustiti da napadnete našu braću, pa će se boriti protiv njih. Jedna trećina muslimana će se povući, pa im Allah nikada to neće oprostiti. Jedna trećina će poginuti, bit će to najodabraniji šehidi kod Allaha, a preostala trećina će pobijediti i oni ni u jednom trenutku neće pokleknuti pred iskušenjem. I dok se oni budu spremali za borbu protiv Deđala, nakon što su pobijedili kršćane, neće uspjeti ni ratni plijen podijeliti, popravljajući svoje redove nakon što budu pozvani na namaz, sići će Isa, sin Merjamin, kako navodi Muslim u svome sahihu. Pod poslanikovim, sallallahu alejhi ve sellem, riječima u citiranom hadisu: ne miješajte se između nas i oni koji su bili naši, a koje ste vi kao ratne zarobljenike uzeli, borit ćemo se protiv njih, misli se na kršćane koji su bili nekada kršćani, ali su prešli na islam i borili se pod zastavom islama. A poslanikove, sallallahu alejhi ve sellem, riječi gdje će im u susret doći muslimanska vojska iz grada odnose se po jednima na Damask, a po drugim islamskim učenjacima na Medinu, to je da će odatle doći ta vojska. U četvrtom predanju se spominje: u Kufi je zapuhao jak crveni vjetar, pa jedan čovjek kojem to nije bio običaj dođe Abdullah ibn Mes'udu radijallahu ta'ala anhu i reče: Abdullahu, došao je kijametski dan. Abdullah je bio oslonjen, pa se uspravi i reče: kijametski dan neće nastupiti
sve dok ne nastupi vrijeme u kojem se neće ni nasljedstvo dijeliti, niti će se radovati ratnom plijenu. Zatim je pokazao rukom u pravcu Sirije i rekao: neprijatelji će se sakupiti za borbu protiv muslimana i sakupit će se muslimani protiv njih. Misliš na Rimo-Vizantince? Upita. Da, odgovori on. I ta će bitka imati veliki odjek, pa će muslimani poslati prvu grupu boraca da se bore do smrti i da se ne vraćaju osim kao pobjednici. Okršaj će trajati sve do noći, pa će se obje skupine vratiti bez pobjednika. Pa će krenuti druga grupa koja će se boriti sve do noći, ali neće izvojevati pobjedu, pa će doći treća isto tako i tek kada dođe četvrta grupa, onda će im Allah dati pobjedu. To će biti izuzetno teška i neviđena bitka, da čak ni ptica koja leti iznad njih neće i nadletati, a da neće pasti mrtva. Preživjeli će se tada prebrojavati, pa će vidjeti da od jedne familije od koje je učestvovalo 100 ljudi nije ostao niko osim jedan čovjek. Po kojem ratnom plijenu se radovati? Pa kojem ratnom plijenu se radovati i koje je nasljedstvo dijeliti? Oni će se još u toj situaciji nalaziti, pa će čuti za još goru nevolju. Doće im neko ko će ih pozvati u pomoć i reće im da uistinu Dežal poslije njih, da je stigao do njihovih porodica. Bacit će ono što je bilo u njihovim rukama i krenut će prema njima. Tada će poslati 10 konjanika kao izvidnicu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ja zaista znam njihova imena, imena njihovih očeva i boje njihovih konja, i oni su najbolji konjanici tog vremena na zemlji, kako je prenio Muslim u ovoj malo široj verziji. Još ćemo citirati jedan hadis za ovu priliku, a u kojem vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kaže: vojni logori muslimana u toku velikog krvavog boja bit će u El Guti, mjestu pored Damaska. To često čujemo u vijestima kada spominju napade na Damask ili Gutu. Guta je, dakle, u sami onaj predgrađe Damaska. Tada će to biti najbolje mjesto za okupljanje muslimana tog vremena. Dakle, upravo u Guti kod Damaska. Hadis bilježe Ebu Davud, Ahmed i Hakim. Ova bitka, koja je poznata pod imenom Armagedon, spomenuta je u Novom Zavjetu i u nju vjeruju brojni kršćani. Čak se za 7 predsjednika Sjedinjenih američkih država tvrde da su vjerovali u ovu odlučujuću bitku. Reagan, nekadašnji predsjednik Sjedinjenih američkih država, tvrdio je: ova generacija je generacija koja će vidjeti Armagedon. Ne treba zaboraviti da ova bitka kod brojnih autora na zapadu i itekako tretirana i o njoj se govori kao o fenomenu koji će se odigrati pred kraj svijeta. Tako Jerry Halsell, američki pisac, nedvosmisleno kaže: mi kršćani duboko vjerujemo da će se historija okončati bitkom koja se zove Armagedon. Ta bitka će biti krunisana povratkom Isusa, koji će presuditi svim živim i mrtvim podjednako. Budući da Zapad dobro zna da će u toj odlučujući bitci muslimani pobjedonosno triumfovati nad kršćanima, ali svima drugima koji ne budu nosili šehadet, nije li se onda ideja islamofobije rodila upravo na Zapadu? Zašto nema kršćanski ili židovski terorista, a imaju samo islamski teroristi? Neke elemente islamofobije i strahovite bojazni od islama svakako treba tražiti u njihovom vjerovanju ove činjenice koje su najavljene vjerodostojnim predanjima. Ova odlučujuća bitka odigrat će se pred samo pojavljivanje Deđala, koji predstavlja jedan od velikih predznaka kijametskog dana. I prije nego što dođe do ponovnog osvajanja Carigrada, odnosno Istanbula, kršćani će prvo biti saveznici, a kasnije će okrenuti leđa muslimanima, pa će i muslimani poraziti uz velike žrtve. To će biti pred samo pojavljivanje Deđala i spuštanje Isa alejhiselama.